Dobar dan, ja sam Elma Šut, gledate Dnevnik. Vijesti dana. Evropsko vijeće dalo zeleno svjetlo za otvaranje pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Jedan od prioriteta koji će na putu ka Evropskoj uniji Bosna i Hercegovina morati riješiti je i stabilan javni RTV servis. Savjet bezbjednosti UN-a danas o američkom nacrtu rezolucije za Bliski istok. Danas je Svjetski dan voda. Važnost očuvanja vode za piće. Evropsko vijeće je dalo zeleno svjetlo za otvaranje pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Šefovi država i vlada država članica odlučili su jučer o početku pregovora na osnovu preporuke Evropske komisije, koja je prošle sedmice objavila izvještaj u kojem je zaključila da Bosna i Hercegovina u dovoljnoj mjeri ispunjava uslove za otvaranje pregovora. Iz Brisela se javlja Larisa Omerčić. Larisa, kakve su reakcije danas iz Brisela? Reakcije na ovu odluku su pozitivne. Odmah na početku da kažem, iako smo dobili to zeleno svjetlo za otvaranje pregovora, u zaključcima je jasno navedeno da će pregovarački okvir biti usvojen tek kada naša zemlja ispuni sve uvjete koje od nje traži Evropska komisija, one uvjete iz oktobra 2022. godine, ali u zaključcima dakle navedeno je da se odobrava dakle početak tih pregovora, odnosno otvaranje pregovora, također da se traži od Evropske komisije da ona krene u izradu tog pregovaračkog okvira, ali da će biti usvojen tek kada mi to sve ispunimo. Nakon sinoćnje odluke obratili su se medijima Ursula von der Leyen, predsjednica Evropske komisije. Ona je pozdravila ovu odluku, istakla je da je ona historijska, također potvrdila je još jednom da je vanjska i sigurnosna politika Bosne i Hercegovine usklađena sa Evropskom unijom. Obratio se i Šarl Mišel, predsjednik Evropskog vijeća, koji je rekao da je ovo važan korak napretka Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji, i on je također rekao da Evropska komisija treba krenuti u izradu tog dakle pregovaračkog okvira koji će biti usvojen kada sve ispunimo, a evo detaljnije da poslušamo šta su rekli u svom obraćanju. To je važna prekretnica. Pozivamo komisiju da radi na pregovaračkom okviru. Naravno, Bosna i Hercegovina mora napraviti određene korake. Pozivamo komisiju da napravi potrebne i relevantne korake koje Bosna i Hercegovina treba i mora poduzeti. Prije nekoliko trenutaka čestitao sam ministru vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i izrazio našu solidarnost i spremnost da sarađujemo s njima i da se pobrinemo da ovo bude pozitivan razvoj u budućnosti. Pozdravljam historijsku odluku da se otvori pristupni pregovori sa Bosnom i Hercegovinom. Ova država je uradila nevjerovatne korake ka Uniji. Više napretka se uradilo u manje od godinu dana nego u prethodnoj deceniji. Bosna i Hercegovina je sada u potpunosti složna sa našom vanjskom i sigurnosnom politikom. Vidjeli smo i značajan napredak u usvajanju bitnih zakona. Sve ovo u Briselu pratili su i BH političari, iako u malom broju, ali tu su. Prvenstveno tu je šef BH diplomatije i ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković. Bili su tu i Edin Forto, ministar komunikacija i prometa Bosne i Hercegovine, i državna zastupnica Sabina Ćudić. Oni su optimistično iščekivali ovu odluku i optimistični su i nakon donošenja odluke. Poslušajmo njihove izjave. Jedan veliki dan za Bosnu i Hercegovinu. Ne samo odluka o početku pregovora, nego i zaključak koji je zapravo najkonkretniji motiv za dalji rad, koji se poziva na preporuke iz 2022. godine. Komisiji nalaže da odmah kada još dio tih obaveza iz tih preporuka usvojimo, formira pregovarački okvir, i formalno to znači da mi do juna možemo to lagano uraditi svi zajedno ako nastavimo ovim tempom. Mnogi su mislili prije godinu dana da nećemo ni ovo uspjeti, pa smo uspjeli. Ono što je ključno je da se stvori momentum. Ja stvarno živim za dan kad ćemo mi na sjednici vijeća ministara, a onda i na parlamentu, na sjednici parlamenta, imati 20-30 zakona koji su svi označeni sa onom oznakom da su za Evropsku uniju, za prilagodbu naše pravne stečevine, nego ovo što stalo pričamo, jedan zakon, dva zakona, pa ono ko da gradimo nuklearnu centralu. Veliki korak pred nama naravno je zakon o sudovima i onda sve ostale pripreme, ali evo možda večeras nije vrijeme da razmišljamo o svim tim koracima, iako smo jako puno o njima razgovarali u protekla 2 dana i sasvim sigurno vraćamo se ohrabreni, sa energijom i ono što ponavljamo i što ćemo nastavljati da ponavljamo jeste da se rad isplati. Iako je ova odluka pozitivna za nas i veliki korak, moramo svi biti svjesni da naša zemlja ima još mnogo posla, da političari moraju još mnogo toga uraditi. Prvenstveno moramo imati na umu da se bliži oktobar i izbori, da se čeka usvajanje tehničkih izmjena izbornog zakona. Moram podsjetiti da Brisel to očekuje da bude do oktobra, dakle da se usvoji do tih lokalnih izbora. Na to je nedavno podsjećao i komesar za proširenje Evropske unije Oliver Várhelyi, također tu je važan zakon o sudu Bosne i Hercegovine. Svakako, evo, vrijeme će pokazati koliko će političari ovu odluku shvatiti ozbiljno i krenuti još aktivnije i biti svjesni da naš dalji put, dakle, ka članstvu u Evropskoj uniji zavisi isključivo od konkretnih rezultata. Toliko za ovo javljanje. Hvala, Larisa. Iz Brisela se javila naša Larisa Omerčić. Povodom odluke Evropskog vijeća iz naše zemlje pristižu brojne reakcije. Gotovo svi politički predstavnici pozdravili su odluku, a ujedno i čestitali na svim uloženim naporima. Više detalja donosi Omer Zic. Odluku Evropskog vijeća o otvaranju pristupnih pregovora širom Bosne i Hercegovine različito tumače, ali većinski pozdravljaju i to sve strane. Najviše pažnje zaokupirala je činjenica da pregovori jesu otvoreni, ali da će se pregovarački okvir biti usvojen i da će se raspravljati o njemu tek nakon što se ispune svi kriterijumi, dakle, koje je i ranije od naše zemlje zahtijevala Evropska unija. Je li naša zemlja dobila zeleno ili pak naranđasto svjetlo, ono koje bi signaliziralo da smo na čekanju? Visoki predstavnik u našoj zemlji Kristijan Šmit poručio je kako su sada od naše zemlje i veća očekivanja. Kaže da je ovo veliki korak, ali da je sada više nego nikada ranije potrebno ozbiljno pristupiti provođenju reformi. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine je svjestan da je pred našom zemljom još puno posla. Kaže da od danas i zvanično počinje novi te sveobuhvatni proces saradnje sa Evropskom unijom. Odluka je rezultat rada i dobro iskorištenog geopolitičkog momenta. Ova odluka će pozitivno uticati na daljnji razvoj naše ekonomije i reforme, ali za BiH vlasti i institucije posao tek slijedi. Zadatak neće biti lagan jer suština pregovora je preuzimanje i provođenje velikog broja propisa Evropske unije. Dragi građani i građanke Bosne i Hercegovine, zemlje članice Evropske unije su upravo dale zeleno svetlo za pristupne pregovore sa Evropskom unijom. Presretan sam zbog ove predivne zemlje i zbog svih vas i moram reći da i za mene lično ovo je moment kojeg ću se zauvijek sjećati. Predsjedavajuća Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto zahvalila se Evropskom vijeću na društvenoj mreži X. Smatra da su zajednički napori dali rezultat. Ostajemo čvrsto odlučni nastaviti rad koji će rezultirati daljnjim napretkom i razvojem BiH. Zahvale Evropskom vijeću pristigle su i od člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića. Sa druge strane i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik pozdravlja odluku Evropskog vijeća. Odluku smatra velikim priznanjem kako sebi, tako i Republici Srpskoj. Crnogorski predsjednik i premijer čestitali su našoj zemlji otvaranje pregovora sa Evropskom unijom. Omer Zec, BHT1, Sarajevo. A jedan od prioriteta koji će na putu Bosne i Hercegovine ka Evropskoj uniji nadležne državne institucije morati riješiti jeste i stabilan javni RTV servis Bosne i Hercegovine. To se navodi i u izvještaju koji je Evropska komisija uputila Evropskom vijeću uoči sjednice i odluke o otvaranju pristupnih pregovora. Nadležni obećavaju rad na izradi novog zakona. Moramo donijeti novi zakon, taj zakon mora imati parametre koje će prihvatiti svi u političkom životu Bosne i Hercegovine. Mi imamo zakon koji se trenutno ne primjenjuje, imamo tužbe koje su, na primjer, BHRT protiv RTRS-a i tako dalje. Znači, mi da bi sada imali stvarno stabilan, a tek onda možemo razgovarati o kvalitetnom javnom servisu, moramo imati zakon kojeg će se svi pridržavati. i bez Evropske unije i bez njihovog zahtjeva naša obaveza je stabilan javni servis, pogotovo državni emiter, naravno i entitetski su jako važni, nećemo uzdrmati ničim federalnu televiziju, a BHRT-u moramo obezbijediti stabilnost i ne samo stabilnost nego potencijal za dalji razvoj, to će biti sigurno jedan od imperativa naših politika. Predstavnici Ustavnog suda Bosne i Hercegovine održali su u Sarajevu konferenciju za novinare na kojoj je predstavljen rad ove pravosudne institucije. Poseban osvrt dat je na aktuelnu situaciju u vezi sa radom ove pravosudne institucije. Predsjednica Ustavnog suda Bosne i Hercegovine Valerija Galić izjavila je da ovaj sud radi u specifičnim okolnostima u kojima je onemogućen rad Velikog vijeća koje gotovo u potpunosti odlučuje u predmetima iz apelacione nadležnosti, odnosno po apelacijama građana. Već 17 mjeseci sud može odlučivati isključivo u plenarnoj sjednici koju trenutno čini 3 domaćih i 3 međunarodna suca. Ovakva situacija i posljedice koje će iz nje proizaći su vrlo ozbiljne, a nažalost najneposrednije će ih osjetiti građani. Najbrojniji predmeti koje sud ima u radu su takozvani apelacioni predmeti, odnosno predmeti u kojima se građani, fizička i pravna lica obraćaju Ustavnom sudu kada smatraju da su im odlukama redovnih sudova povrijeđena prava i slobode koje garantira Ustav Bosne i Hercegovine. I građani i drugi subjekti koji postupaju pred Ustavnim sudom, odnosno povodom čijih akata postupa Ustavni sud, imaju pravo da akti, odluke i tako dalje koji se na njih odnose budu provedeni. Neprekidni i kontinuirani napadi na međunarodne suce, s druge strane nepostojanje volje da se izaberu domaći suci i oni koji žele da eliminiraju međunarodne suce iz Ustavnog suda, u stvari kada ne izaberu domaće suce umjesto onih kojima prestane mandat, oni ne žele da rade domaći suci. Jer da je izabrano 3 domaćih sudaca, sud bi mogao raditi u Velikom vijeću. Izraelski zračni napadi nastavljaju se širom pojasa Gazi, uključujući odvojene napade na kuće u Rafahu i Hanionisu, u kojima je poginulo ukupno 11 ljudi. Krvavi napadi u bolnici Al-Shifa, koji traju već 5 dana, se nastavljaju. Izraelska vojska naredila evakuaciju 100 pacijenata, raseljenih osoba i medicinskog osoblja. Prema izvješćima ljekara, u izraelskim napadima na grad Rafah, posebno u sjevernim i istočnim dijelovima, poginulo je najmanje 8 ljudi, a više ih je ranjeno. Izraelska vojska nastavlja svoju operaciju bolnice Al-Shifa u središnjoj Gazi, dok ljudi bježe iz tog područja. Napad na područje puno pacijenata i ljude koji traže sklonište od čestih napada je zapravo zločin, poručuje vlada Gaze. Prema nekim izvješćima, izraelski vojnici pretukli su i privreli mladiće iz bolnice. Izraelska vojska sa druge strane tvrdi da je ubila 10 boraca Hamasa i uhitila na 100 ljudi od početka svoje najnovije operacije u spomenutom objektu. Mnogi teroristi u Šifi s naglaskom na teroriste islamskog džihada predali su se našim snagama. Ovo je vrlo težak udarac islamskom džihadu. Njegovi operativci na sjeveru, većina značajnih operativaca, su se ili predali ili su ubijeni u dosadašnjim operacijama. Američki državni tajnik Antony Blinken razgovarao je s arapskim kolegama u Kairu, naglašavajući potrebu za održivim rješenjem krize u Gazi. Blinken će se danas sastati sa izraelskim premijerom Benjaminom Netanjahuom i osobljem njegovog ratnog kabineta. Rastuća neslaganja između Netanjahua i američkog predsjednika Joea Bidena oko procesuiranja rata vjerojatno će zasjeniti razgovore Blinken-Netanjahu, posebice oko Netanjahuove odlučnosti da pokrene kopneni napad na Rafah. Velika vojna operacija u Rafahu bila bi pogreška, nešto što ne podržavamo i što je nepotrebno za poraz Hamasa. Sljedeći tjedan ćemo imati priliku da detaljno podijelimo to stajalište s našim izraelskim kolegama i iznijeti naše poglede na to kako se drugačije nositi sa problemom. Postoji jasan konsenzus oko niza zajedničkih prioriteta. Prvo, potreba za trenutačnim održivim prekidom vatre uz oslobađanje talaca. Sjedinjene Američke Države predložit će Vijeću sigurnosti UN-a rezoluciju u kojoj pozivaju na momentalni prekid vatre u Gazi. Nacrt američkog teksta opisuje trenutni i kontinuirani prekid vatre kao imperativ za zaštitu civila i omogućavanje isporuke humanitarne pomoći. Prekid vatre bi također bio uslovljen oslobađanjem nekih od preostalih izraelskih zarobljenika koje je Hamas priveo u napadu na Izrael 7. listopada. Bivši premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić javio se na izdržavanje kazne u zatvoru u Vojkovićima. Potvrđeno je iz ove ustanove. Novalić je pravosnažno osuđen u aferi Respiratori na 4 godine zatvora, a na izdržavanje kazne javio se sinoć. Ranije su se na izdržavanje kazne javili osuđeni u ovom predmetu bivši direktor Federalne uprave civilne zaštite Fahrudin Solak i vlasnik firme Srebrena Malina Fikret Hočić. Kantonalni sud Tuzla potvrdio je optužnicu Kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona protiv Samela Ćatića iz Lukavca zbog postojanja osnova sumnje da je krajem jula 2023. godine u mjestu Tumare na području Lukavca počinio ubistvo 90-godišnje Jovanke Đurić. Nakon potvrđivanja optužnice, Kantonalni sud Tuzla je prihvatio prijedlog postupajućeg tužioca i Ćatiću produžio mjeru pritvora. Danas je Svjetski dan voda. Ovaj dan obilježava se s ciljem skretanja pažnje ljudi širom svijeta na važnost očuvanja vode za piće. Nakon što je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila rezoluciju 1993. godine, Svjetski dan voda svake godine obilježava se pod drugim motom. Ove godine slogan je Voda za mir. Zaštita i očuvanje okoliša i prirode našeg svijeta te vode kao našeg najdragocijenijeg resursa nužna je za održavanje života na zemlji kakvog poznamo. Stoga ove godine Ujedinjene nacije pozivaju na jedinstvenost oko dostupnosti vode i pozicioniranja vode kao sredstvo mira i stabilnosti. U Kamernom teatru 55 večeras će premijerno biti izvedena predstava Malograđanska svadba, koju je prema tekstu njemačkog pisca Bertola Brehta režirao poznati reditelj Paolo Magelli. Predstava se izvodi u koprodukciji sa festivalom MES. Malograđanska svadba pripada prvim dramama kojima se Brecht predstavio javnosti. Upravo sa ovim dramskim tekstom jedan od najnagrađivanijih reditelja teatarskog festivala MES, Paolo Magelli, prvi put režira u Kamernom teatru 55, a prije 5 godina je u Narodnom pozorištu Sarajevo režirao prvu predstavu u Bosni i Hercegovini. Njegova veza sa Sarajevom seže još iz vremena 80-ih godina. Ja sam vrlo sretan za da sam imao opet priliku raditi u ovom gradu i vrlo sam sretan da sam mogu sresti ove glumce koji smatram dio moje intelektualne obitelji. Nastao je poslije Prvoga svjetskog rata i govori zapravo o ponovnom uspostavljanju, kritizira ponovno uspostavljanje konzervativnih vrijednosti, kritizira licemjerstvo, malograđanštinu i lažni moral koji se obično u ta vremena itekako stvara i cvjeta. Riječ je o predstavi koja je uvijek aktuelna i koja će publiku nasmijati, ali kako je istaknuto, bolno nasmijati. Zapravo tražimo svu tu malograđanštinu i sve te male fašizme u sebi i pokušavamo da im se smijemo i nadam se da će ih i publika na isti način prepoznati i na isti način se sama sebi smijeti, što je možda i najzdraviji smijeh i humor. Scenografiju za predstavu radila je Mirna Lera, kostimografkinja je Lela Hođić. Premijera je planirana za 22. mart, prva repriza 23. a druga 25. marta. Najbolja bosansko-hercegovačka skijašica Elvedina Muzaferija nastupila je danas u Zalbahu u finalnoj trci superveleslaloma u okviru svjetskog kupa. Nažalost, iako je imala odličan start, Muzaferija je odustala te je tako ostala bez plasmana. Već sutra mlada Visočanka će nastupiti u utrci spusta. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine neće igrati na evropskom prvenstvu. U sinoćnem meču protiv polfinala Baraža protiv Ukrajine naša selekcija je u Zenici poražena od Ukrajine sa 2:1, te je tako ostala bez šansi da prvi put u historiji zaigra na nogometnom euru. Iako je planirano da poraženi selekcije u polufinalnim mečevima Baraža u utorak odigraju prijateljsku utakmicu, to se neće desiti s obzirom na to da je UEFA zbog sigurnosnih razloga odlučila otkazati odigravanje utakmice Bosna i Hercegovina-Izrael. Dnevnik je završen. Hvala na pažnji. Doviđenja.